Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Teme. Danas sam spremio kratkih 12 vijesti, jedan lagani weekend update. Prvo ćemo se baviti sa FTT tokenom. Nevjerojatno, znači nakon svega što se dogodilo, što je Sam Bankman napravio nakon mega afere, jedne od najvećih u povijesti kripta vezano za FTX, jednostavno događa se ista stvar ljudi koja se dogodila i sa lunom. Znači kad se doživio totalni krah, kad svi očekuju da će kreator te priče završiti u zatvoru, da će biti raspisane tjeralice, da će biti ono da će svi platiti za svoja dijela, dogodi, dogodi se to da je kao kad je Duke Von objavio dva tvita, onaj Luna Classic skoči gore za 100 150%, 60% gore dole. Znači ljudi su i dalje spremni trpati na šitare i nakon što im netko otme sve, opljačka sve, uništi sve. Ne na novi projekt, nego na baš taj projekt iza kojeg stoji ista osoba. Ovdje imamo situaciju sa FTX-om. Nakon svega što se dogodilo, znači oni zaslužuju da, da budu spaljena zemlja, što se kaže da, da zatvore njega i Karolinu i ekipu na, na, na pet doživotnih, on objavi jedan jedini twit u kojem samo kaže da bi trebalo nešto podržati, bla bla bla, FTT, ovo ono da je on spreman, ovo spreman, ono, nis ti spreman ništa. I dogodi se sa 1,30 na 1,90 ono jedan agresivni skok. Da li je to dobar znak? Da li je to dobar znak za kripto, ne za ovaj projekt i za ove ljude. Ovi ljudi su izgubljeni slučajevi. Međutim, kad su ljudi spremni trpati nakon svega što se dogodilo u zadnjih mjesec dana, sa FTXom i FTT tokenom i cijelom ovom pričom, kad su oni spremni trpati i dalje novac, e onda smo mi na konju, čini se meni da nas čekaju lijepe stvari uskoro. Idemo dalje, anketa na CNBC-u. Pazite ovo, samo 8% anketiranih ljudi na CNBC-u imaju pozitivno mišljenje prema kriptovalutama. Ova brojka se malo ispuhala, puno veća je bila naklonjenost prije, ljudi su u strahu, ljudi se boje, mediji ih pumpaju sa, samo sa negativnim vijestima, jednostavno ovo su ipak očekivane brojke. Moramo se vratiti na FTX, zaboravio sam reći, Kevin O'Leary je priznao da je dobio 15 miliona dolara od ftx da bude njihov ambasador, da govori na njihovim eventima i tako dalje. On se sada tu vadi da je od tih 15 milijuna 9 milijuna uh, zarobljeno mu na accountu da je ostalo otišlo na advajzore, na, uh, na porez, na ovo, na ono, na obaveze i da on od toga na kraju nije dobio ništa. Međutim, isplivalo je sva što se tu može događati. Evo malo, ajmo reći, negativnih vijesti, ali onako, malo, malo čisto prenosi se i to. Crypto.com izgleda da nije platio niti jedan bonus u posljednja tri mjeseca UFC borcima, a imali su i imaju važeći ugovor sa UFC-em i sad se i o tome raspravlja koji k se sada događa sa Crypto.com opet, zašto ovo nije ispoštovano, zašto borci nisu dobili svoj novac iz ugovora, da li je novac problem možda, da li se Crypto.com nalazi u problemima, postavlja se tisuće pitanja, nije neke sad da se pali crvena lampica, ali činjenica je da se nešto događa i tu, tako da ćemo pratiti i to. Tim Draper je izjavio da će država El Salvador od jedne od najsiromašnijih država na svijetu postati jedna od najbogatijih država na svijetu zahvaljujući Bitcoinu i kriptovalutama. Država El Salvador i dalje koristi dolar cost average tehniku na dnevnoj bazi što znači da kupuju svaki dan jedan Bitcoin. Znači minimalno jedan Bitcoin svaki dan. Trebala bi cijena opako skočiti da oni budu jedna od najbogatijih zemalja uh, u svijetu. Idemo malo u Kaliforniju, svi su se raspisali o tome kako je Kim Kardashian optužena uh, jer je pumpala projekti Ethereum Max, proglasili su je varalicom i tako dalje, bavili smo se i ovdje s tim. Međutim, što se dogodilo? Sud je odbacio optužbe. Sud je odbacio optužbe, imali smo dva mjeseca ludilo priču i gotovo odbacio optužbe. Ja sam očekivao da će odbaciti normalno. Primjela je novac, stavila je tamo da je to reklama, snimala je reklamu i to je to. Uvijek je odgovornost na ljudima, na investitorima. Uvijek se kaže napravite svoj vlastiti research. Žena je jasno rekla da radi reklamu, snimila reklamu, stavila je hashtag ad. Ko je kriv ljudima što su investirali? Trebali su napraviti dalje svoj research, odvagnuti sve činjenice i onda reći ok, da li je ovo za mene, da li ovo nije za mene. Koji su pozitivni aspekti, koji su negativni. I evo, Kim se izvukla, prošlo je sve u redu, a mi idemo malo do Nigerije. CBD si lagano kuca na mala vrata ili dolazi na velika kako god želite gledati s koje god strane. Tamo je a, objavljen podatak koji se širi po medijima da je u Nigeriji na bankomatima ljudima stavljeno ograničenje na najviše 44 dolara dnevno da mogu podizati, znači želi se smanjivati količina gotovine, količina keša ljudima s kojom ljudi mogu uh, raspolagati i želi se ići u pravnju, u pravcu, pardon, doslovno kreiranja digitalne valute i ne samo kreiranje, ona je već napravljena, nego njezine apsolutne primjene da danas, sutra, kroz koju godinu doslovno ljudi više nemaju papirnati novac. Pitate se koje je rješenje? Koji je izlaz u toj budućnosti koja nas čeka? Ove tri slike na zidu, ova srednja slika koja je osvijetljena, to je rješenje, to je izlaz i zove se Bitcoin, ali to ste već shvatili. Idemo dalje, da maknemo ovu vijest, to smo riješili. Idemo dalje do Australije. Što ima u Australiji? Digital surge, mjenjačnica je upala u probleme. 30.000 ljudi ne može doći do svojih sredstava. 30.000 ljudi. Opet ponavljam, ono što čim ste spremni tradat. Držite na menjažnicama ako želite. Međutim, ono što držite na long term, ono što ste spremni čuvati godinu dana, projektu koji vjerujete na 8 mjeseci, 5 godina, nebitno, to sklonite na novčanik to si spremite jednostavno jer ako nemate svoje ključeve nije vaš kripto opće poznata činjenica. Sve ono što vam nije potrebno da stoji na mjenjašnicama sklonite sa mjenjašnica. Mjenjašnice upadaju svakodnevno neke u probleme, dogodi se nešto jednostavno možete ostati bez svega. Tako da početnici u kriptu uvijek koristite mjenjašnice jedne, dvije, tri, nebitno koliko. Svugdje nešto držite, trgujte, ali povlačite svoja sredstva na volete zbog vaše sigurnosti. Idemo dalje, malo neka panika u bankarskom sektoru. Banka Morgan Stanley otpušta 1600 ljudi. Opala. Jako važno upozorenje vam jedno. Jako važno upozorenje, pogotovo novi ljudi u kriptu, oni znaju nasjesti na ovakve fore. Amazon nema svoj token ljudi. Iskače reklama, plaćana reklama, ko zna kakva reklama po svim društvenim mrežama o tom novom Amazon tokenu, a baš vi ste odabrani da imate priliku ako uložite među prvima da postanete bogataši preko noći na Amazon tokenu. Nema ga, nije istina, ovo je jedna obična laž, tako da iskakaće i vama reklama, ali oprezno s tim. Idemo malo u Keniju. Što ima u Keniji? Kompanija Gridless. Objavljeno je da Jack Dorsey, Jack Dorsey ulaže u ovu mining kompaniju 2 miliona dolara. Zašto bi Jack Dorsey uložio u mining kompaniju 2 miliona dolara? Bili vi uložili 2 miliona dolara u nešto za što mediji kažu da nije budućnost? u nešto što svi kažu da propada, da ide do dna i tako dalje. Ovi ljudi znaju što rade. Coinbase je napao teter, tako se kaže, tako se priča, zašto je Coinbase pozvao sve svoje korisnike da USDT prebace u USDC, znači, i da im neće uračunati apsolutno nikakvu naknadu. Vezano za Ledger, oni su objavili da ide predprodaja u, da, da, ide prodaja njihovog Ledgera najnovijega kojeg su osmislili u trećem mjesecu. Oni su toliko velika kompanija i ova vijest u kripto zajednici se proširila u jedan dan. Ja se pitam, da li je Ledgeru bilo potrebno uopće da 5-6 mjeseci prije lansiranja proizvoda objave jednu ovakvu vijest i da li Ledger ovdje radi uslugu cijeloj kripto zajednici, cijelom kripto tržištu, puštanjem jedne ovakve vijesti da stopira i smanji smanji svjesno na 5-6 mjeseci jednostavno uspori prodaju novčanika i da se smanji odljev bitcoina i kriptovaluta ostalih sa jer imamo podatke strašne podatke koji nam govore već smo se s tim bavili ovdje na kanalu već u nekoliko videa da su veliki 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 veliki, veliki pomaci velikog broja kriptovaluta milijarde se sklanjaju sa minjašnica na novčanike. Za ležer je to super, prodat će novčanik, međutim, za ležer je to kratkoročno super, dugoročno jako loše ako se uništava kripto tržišta, ako padne još jedna, dvi, tri velike mjenjašnice i tako dalje. I mislim nekako, to je samo moje osobno mišljenje, da oni sad tu traže neki balans, ok, ajmo mi odmah najaviti proizvod za šest mjeseci koji izlazi i sad će svi oni koji su danas razmišljali možda da se kupe leđer reći, ajde neću, strpit ću se šest mjeseci pa ću kupiti tada ovaj jer ovaj mi se puno više sviđa i sljedeći 6 mjeseci novac opet stoji na mjenjačnicama. To je neko moje mišljenje. Možda žele sad namjerno smanjiti taj odljev, odljev za da se ne ugroze menjašnice jer ako svi korisnici krenu povlačiti sve svoje kriptovalute sa i onda bi mo mogli onda mi sami opet uzrokovati jedan mini, mini potres u, u, kripto zajednici. Tako da možda je to neko, možda je to neki pravac u kojem su oni htjeli ići. Ali kažem samo moje osobno mišljenje, kao i sve na ovom kanalu, ništa nije savjet, ništa nije financijski, niti kripto savjet, vi uvijek za sebe morate donijeti odluku na osnovu vašeg vlastitog razmišljanja, isto kao što sad morate donijeti odluku hoćete li dati like ovom videu, uh, hoćete li pogledati još koji video tu na kanalu i tako dalje. Ljudi, vidimo se uskoro.